da nisu dovoljno napravili da bi pomogli bojsima u Grčkoj, ili se moglo što više napraviti, što mislite? Pa prije svega, što se tiče Milanovića, njega neću komentirati, njega će komentirati vjerojatno predsjednik vlade Plenković. Oni na taj način jedan s drugim kohabitiraju i žive već neko vrijeme u javnosti na štetu interesa naše zemlje. Dakle, hrvatska politika se oko ničega ne može dogovoriti, ni oko vanjske politike, ni oko obrane. Nažalost, zato jer ne postoji ta suradnja između predsjednika države i predsjednika vlade, tako da njega neću komentirati. A što se tiče Bad Blue Boysa, moram samo reći da je jednostavno čudno i nepravedno da je daleko veći broj pripadnika Bad Blue Boysa sada u zatvorima u Grčkoj nego grčkih navijača. To je prva čudna okolnost. Druga čudna okolnost je što ne vidimo da se jako žurno istražuje cijeli slučaj ubojstva grčkog navijača, kojem i ovom prilikom i njegove obitelji upućujem svoju iskrenu sućut, jer je riječ o jednoj tragediji koja je katastrofalna. Mislim da hrvatska diplomacija, Ministarstvo vanjskih poslova, pa i sam predsjednik vlade trebaju napraviti daleko više, jednostavno da se osigura pošteno suđenje dečkima koji su zaglavili u Grčkoj, ali s druge strane mislim da je ovo isto tako jasna opomena cijeloj hrvatskoj javnosti i poruka za vlast i u parlamentu i u vladi da se strože trebaju kažnjavati navijački izgredi i ekscesi, pogotovo van granica naše zemlje, da je to nešto što je neprihvatljivo, neprihvatljivo ponašanje, jednostavno to koje se može ugraditi u zakone kroz strožu regulativu, kao što je to na primjer u Engleskoj, kada je to bio u prošlom stoljeću slučaj, a poznato je da su engleski navijači bili poznati po huliganizmu i divljanju, riješila Margaret Thatcher. Dakle, Margaret Thatcher je uspjela suzbiti divljaštvo na engleskim stadionima, prema tome ne postoji niti jedna prepreka da hrvatska vlada i hrvatski sabor suzbiju divljaštvo na našim stadionima, odnosno na stadionima u inozemstvu, kroz strožu zakonsku regulativu. U ovom trenutku mislim da je najvažnije da se dečkima koji su nevini pruži adekvatna pravna pomoć da što prije dođu kući. A onima koji su krivi, neka za to odgovaraju.